Prva je godišnjica najmlađe sastavnice najstarijeg sveučilišta u Hrvatskoj. Naravno, riječ je o Zagrebačkom sveučilištu, odnosno Fakultetu hrvatskih studija. Otkud ideja za osnivanje ove visokoobrazovne ustanove, kako je prošlo ovih prvih godinu dana, koji su planovi za budućnost i kakva je situacija s vrlo popularnim studijem na tom fakultetu, onom demografije i hrvatskog iseljeništva. Reći će nam dekan Fakulteta hrvatskih studija, profesor Pavo Barišić, kojeg pozdravljam u studiju. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer i vama i gledateljima televizije Z1. Evo, prva godišnjica fakulteta, kako je sve krenulo, otkud uopće inicijativa? Pokrenuti su hrvatski studiji kao jedan sveučilišni projekt 1992. godine. Dakle, to je bilo vrijeme tek stvaranja, učvršćenja samostalne hrvatske države, pa u tom znaku je bila potreba se javila za određenim programima koji su prije toga bili zapostavljeni donekle, a ima još jedan poseban razlog koji je bio, tad je dolazilo 1991. 1992. godine cijeli niz mladih ljudi koji su htjeli ili studirati ili stalno u Hrvatskoj ili nešto barem djelomično, i onda je trebalo i za njih ponuditi određene programe na sveučilištu. I tako je nastao jedan jednogodišnji sveučilišni komparativni studij hrvatske filozofije i društva, a on je već sljedeće godine uzdignut na rang četverogodišnjega studija, hrvatskih studija, i onda je krenuo razvoj te doista jedinstvene ustanove koja se razvijala tijekom, evo sad, više od 28 godina, stasala i došla do toga da je prošle godine 2019. uzdignuta i na rang samostalnog fakulteta. To je 31. fakultet unutar najstarijega, najvećeg sveučilišta u Republici Hrvatskoj, 34. sastavnica, ali je, mi se na to ponosimo, prvi posve novi fakultet. I to novi u smislu jednog inovativnog programa koji je ponudio i pristupa, i s druge strane je fakultet novi po tome što je nije prije toga postojala takva ustanova. U početku je bio sveučilišni projekt, a onda je evo sada i fakultet. Bilo je tu i brojnih previranja po pitanju ovog fakulteta. Možete li podsjetiti naše gledatelje o čemu se radi? Tako je. Dakle, od početka kroz ovih 28, gotovo 30 godina bilo je nekoliko takvih razdoblja. I na samom početku je bilo velikih i burnih rasprava, pa možemo reći gotovo i nerazumijevanja i otpora, jer fakultet je ponudio jedan novi pristup. Znate, kad govorimo o tome, studiji kroatistike, anglistike, germanistike i tako dalje, to su studiji koji su koncipirani prema modelima kakvi su prevladavali u europskim znanostima u 18. i 19. stoljeću, gdje je primat bio na proučavanju jezika i književnosti, dakle filologije i lijepe umjetnosti. Međutim, negdje u tom stoljeću od 20. godina u Americi nastaje jedan novi pristup koji je autor Parrington, koji je dobio za tu knjigu o glavnim strujama američkog mišljenja, kazao da se ne može proučavati, na primjeru Amerike, one svoje studije, to bez cijelog konteksta i političkoga i gospodarskoga i socijalnoga, tako da smo mi po tom modelu u trenutku kada se stvarala samostalna hrvatska država ponudili jedan novi pristup koji je interdisciplinaran, ali je usredotočen na hrvatski identitet, dakle kulturološki profil hrvatski u najširem smislu. I tako je onda ovih nekoliko godina ili desetljeća bilo nekoliko prijelaza. 1995. godine dogodilo se da je cijelo osnivačko vodstvo bilo razriješeno, pa je onda ustanova imala nekoliko takvih tako dalje u borbi za opstanak i statusne promjene. Ali da završim sa ovim promjenama, negdje 2014. godine je kreće posljednji ciklus promjena i negdje poklapa se s dolaskom na čelo sveučilišta sadašnjeg rektora Damira Borasa, koji je vrlo brzo prepoznao
onu preporuku što je tada akreditacijsko povjerenstvo koje je bilo međunarodno uočilo u Hrvatskim studijima. Dvije su stvari prigovorili, i to nezavisni stručnjaci. Prvo, da nije riješeno statusno pitanje, i drugo, da je profil manjkav, da nije u tim mnoštvu studija koji su bili uz kroatologiju, tu su i sociologija, filozofija, psihologija i tako dalje, da nisu jednostavno programski objedinjeni. I onda je, to je bilo još dok je ministar znanosti i obrazovanja bio Vedran Mornar, na temelju te preporuke rektor pokrenuo i imenovao je svoja dva glavna ili predstavnika na Hrvatskim studijima, prorektora sadašnjega Antu Čovića, koji je inače bio i prvi voditelj Hrvatskih studija, i uz njega i akademika Mislava Ježića, koji je također jedan od utemeljitelja, i oni su onda započeli tu ovu posljednju fazu pretvorbe, i programski su ga kulturološki usmjerili, tako da je dobio jedan profil, a statusno su prvo 2017. godine uzdigli na rang sveučilišnog odjela. I onda imali smo sreću da je na kraju završilo sa uzdigne fakultete. Što se tiče samih studija, čini se da je mladima privlačan ovaj demografije hrvatskog iseljeništva, i pretpostavljam da ste dobili neke reakcije iz samog iseljeništva na taj studij. Dobili smo i samog iseljeništva, i tu smo jako ponosni na taj studij koji je uveden prošle godine. To je doista jedan lijepi primjer. Dakle, nešto što nije dovoljno bilo zastupljeno do sad u Republici Hrvatskoj, to je prvi takav studij, i to demografija koja je aktualna ne samo u Republici Hrvatskoj, nego diljem Europe, pa i dobrog dijela svijeta. A s druge strane, ono što smo i povezali s akutnim problemom proučavanja iseljeništva. Ali uz to bi dodao, od početka smo mi imali tu dimenziju. Dakle, kad sam spomenuo da smo na početku imali jako dobru suradnju s tada i mladim ljudima koji su dolazili iz cijeloga svijeta u Hrvatsku, imali smo i sa stručnjacima. Dakle, od osnivanja je bio jedan od urednika studija Kroatika u svijetu, Vinko Nikolić, koji je na početku s nama i surađivao, do svih. Tada smo povezali katedre koje su bile za hrvatske studije i u Kanadi, i u Australiji, i u raznim sveučilištima gdje su bile prisutne. Tako da smo, i pogotovo ono što je, moram tu spomenuti to ime, profesor Radoslav Katičić, koji je bio na sveučilištu u Beču, koji nam je doista dao jedan poseban profil o hrvatskim studijima, i sam je bio dugo godina profesor, od početka je bio surađivao u tome, zaslužan i za to da je novi profil, naziv kroatologije, upravo on predložio, i mnoštvo drugih stvari koje je bio. Tako da smo s tim iseljeništvom zadržali dobru suradnju, a evo zaključit ću s tim, kada smo u siječnju ove godine, i to je sad bilo zanimljivo, kad smo dobili status napokon fakulteta na sveučilištu, očekivali smo, riješeni su svi problemi. Međutim, u siječnju je ministrica Divjak htjela osporiti, odnosno osporila je registraciju tog fakulteta, i u jednom nerazumnom činu mi smo uspjeli tome se suprotstaviti, ali u tom trenutku se opet upravo iseljeništvo diljem svijeta podiglo. Od Amerike do Australije, koji su pisali premijeru i javno prosvjedovali zalažeći se upravo za našu ustanovu i njezino značenje u povezivanju iseljeništva. I mi na toj misiji radimo i jako smo ponosni. Planirate li u nekom skorijem vremenu možda i neke nove studije uvesti? Tako je. Mi smo sad u intenzivnim pripremama novih studijskih programa. Ima ih nekoliko koje pripremamo. Najdalje u tome su odmakli studiji odgojno-obrazovnih znanosti. Mi imamo poseban odsjek na fakultetu za odgojno-obrazovne znanosti, i imali smo i određene programe do sad cjeloživotne naobrazbe. Bili bismo i to uzdići na razinu normalnog preddiplomskog i diplomskog studija, a također kako smo kulturološki profil razvili, mi sad imamo povezan studij filozofije i kulture. Željeli bismo i studij iz toga razviti kulturologiju jedan opći, ali i raznih kultura koje su s time povezane.
europske kulture, pa i raznih drugih kultura, a imamo sreću uz to, upravo ove godine je kod nas otvoren studij za proučavanje korejske kulture i jezika, Institut kralja Sejonga, jedna doista velika, moćna međunarodna organizacija koja u 76 zemalja diljem svijeta promiče proučavanje korejskog jezika i kulture, tako da djeluju sada od rujna ove godine na Fakultetu hrvatskih studija i to nam je isto jedan primjer za poredbeno proučavanje kultura dalekoga istoka, ali to nam pomaže i za bolje usavršavanje onda hrvatske kulture. Ovime ćemo zaključiti naš razgovor. Gospodine Barišiću, hvala vam na dolasku u ZIP. Hvala vama na pozivu.